Općina Usora odaje dojam da je prije dio Austrije ili Slovenije nego li Bosne. Brojni Usorani koji su trbuhom za kruhom otišli u razvijene europske zemlje donijeli su u ovaj bajkoviti bosanski ruralni kraj europsku kulturu građenja i uređenja okoliša. Nažalost, političko i gospodarsko stanje u zemlji još uvijek sprečava Usorane da se vrate u svoj kraj. Općina Usora nastala je prije 13 godina od dijelova dviju općina Tešnja i Doboja. Kako iz tih općina nisu dobili u nasljeđe ni jedan gospodarski subjekt, Usorani su doslovce krenuli od ništice. Ne čudi stoga što od 7.500 stanovnika njih 1000 radi i isto toliko traži posao. Sad kad pogledamo da imamo negdje oko 200 privrednih subjekata, različiti naravno od pravnih lica do samostalnih radnji i tako dalje, to još nije dovoljno da uposli ovaj broj neuposleni. Znači, zadatak svih zadataka i čim se bavi općinska administracija, da mi sa svoje strane pokušamo stvoriti uvjete, a samim tim ljudi kad nađu posla, oni ostaju na ovim prostorima. Usorani imaju zavidan zemljopisni položaj. Izgradnjom koridora 5C do Milijunskog Zagreba dijelit će ih manje od sat i pol vožnje. Strateški su se okrenuli privlačenju investitora i stvaranju uvjeta za malo i srednje poduzetništvo. U izgrađenoj poduzetničkoj zoni smjestili su nekoliko uspješnih proizvodnih tvrtki. Drugu pripremaju za nove ulagače. Ukupna zona obuhvata površinu od 5 hektara i ona će se fazno raditi. Očekujemo nakon završetka ovih grubih radova gdje smo izveli odvodnju oborinskih voda, fekalnu odvodnju i nasulo ovo devastirano zemljište da bi mogli krajem godine početi sa pozivima prema investitorima da podižu ovdje proizvodne objekte. Jozu Gašića poduzetnički duh pokrenuo je još davne 1975. godine. Novi poslovi iznova onemogućuju ovom vrijednom poduzetniku da ode u zasluženu mirovinu. 90% naši kupci su elektroprivreda. Evo sad dva tendera imamo za elektroprivredu Republike Srpske. Jedan je oko 10.000 komada, znači jedinica ovih naših osigurača. Drugi je za elektroprivredu BDA, isto tako oko 10.000, jer to je za nas relativno. Primjer uspješnog prelaska iz uslužne djelatnosti u proizvodnu je obiteljska tvrtka P.E. Pranjića. Trgovinu prehrane zamijenili su proizvodnjom fasadnog materijala. Izašli su na hrvatsko i europsko tržište. Do sada smo prilično zadovoljni u ovome vremenu. Imamo ti neki kupac, imamo svoj maloprodajni objekat koji nam solidno radi. Tu nam je neka prednost, dolazimo do svježeg novca. Vidim da se širite, očito čini to. Pa očito ja krenula, ovo je porodična obiteljska proizvodnja i eto svake godine se nešto uvećava. Tržište traži, zahtjeva i mislim da ima mjesta, prostora i za nas u Bosni da možemo opstati. Usorani se planiraju okrenuti i poljoprivredi jer imaju iznimne uvjete za voćarstvo. Mlada obitelj Džido pak prepoznala je svoju priliku u potrebi za uređenjem okućnica. Pokazala je da se čak i hladne bosanske zime mogu prilagoditi nekim poljoprivrednim kulturama. U početku muž i ja održavamo mjesec do dva sam, znači nekad do 9. mjeseca krenemo sa ovom proizvodnjom za proljeće. Poslije dodajemo tako 2 do 3 žene, sad već ima nekih 5 žena i nas dvoje i tako nekih 10 do 12 sati, ono u plasteniku non stop. A pored toga grijanje i ostalo to dežurstva noću. Općina je odlučna pomoći i drugima koji odluče ulagati u proizvodnju. Velike nade polaže i Usorane koji u svoj kraj dolaze samo za blagdane. Meni govore kad za vrijeme blagoslova mnogi radnici naši koji su otišli, pogotovo mlađi pa i stariji, da bi u pola recimo plaće radili ovdje ne bi išli vani. Sada imaju mogućnosti. Jer voli svoj kraj, zbilja voli svoj kraj. I ovo su prekrasni predjeli, prekrasni, vidite kako su njime kuće uredne, okoliši sve, zdrava, pogotovo ovdje je voda izuzetno zdrava i sve. Uvjeti su takvi da nemaju posla, ništa više.
a ono što u tuđini sigurno nemaju jest tradicija koju čuvaju stoljećima, koja vraća u neka daleka bezbrižna vremena usorskih sjela i prela. Kažu da se ni dan danas nijedan blagdan ne može ni početi ni završiti bez usorskih bećara, no o njima drugi put.